Mi smo ove godine, unatoč pandemiji COVID-19, uspjeli, kao što i pokazuju ovi gospodarski podaci, suprotno onim prvim projekcijama, smanjiti očekivani pad BDP-a, pravodobnim otvaranjem osigurati gotovo 50% rezultata turističke sezone u odnosu na rekordnu koja je bila prošlogodišnja, a to je 22 milijarde eura sredstava iz europskog proračuna za idućih 7 godina uz instrument EU iduće generacije. S tim sredstvima riječ je o 38 projekata u ukupnoj vrijednosti 10,7 milijardi eura. Stoga je ovaj današnji sastanak vrlo sadržajan i važan.